hrvatski riješi. Čin, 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 čin. Dun, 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 dun. Jao, jesi se najela? Dosta, kako ljuštenje duše. Mogu dovršit. Šta? Otram dovršit. Ajde, moram. Bum, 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 bum. Ti moraš danas, a? Pa ne trebam ako ja ne želim. Trebaš hrvatski, pišeš ispit sutra. Pa kak da ja znam, ja sam već zaboravila. Pa kak da ja znam? Pa evo kažem ti upravo. Sutra pišeš hrvatski, utorak pišeš matematiku, u sredu pišeš engleski. Koliko to ispita na jedan dan imam? U 3 dana 3 ispita. U ta 3 glupa dana imam 3 ispita. Ponedjeljak, utorak, srijeda, kako to? Moj ponedjeljak. Znaš šta vaš ponedjeljak? Znaš ovaj ponedjeljak? Moj ponedjeljak.